Hvala lijepa gospodine predsjedniče, gospodine povjereniče. Europska godina kulturnog nasljeđa i Europska godina zajednička europsko-kineska godina turizma su dvije prilično različite manifestacije. Primjerice, obilježavanje europsko-kineske godine turizma može donijeti znatne financijske gospodarske koristi i ima čak i geopolitičke implikacije, što se za proslavu Europske godine kulturne baštine teško može reći. Te dvije manifestacije će se i obilježavati na različite načine, zato me čudi zapravo prijedlog iz pitanja da se one objedine. Ne vidim na koji način bi se te dvije manifestacije mogle objediniti. Očito je da promocija turizma može doprinijeti proslavi Europsko-kineske godine turizma, ali ne vidim kako bi to obrnuto. No svejedno podržavam onaj dio pitanja koji govori o tome da bi trebalo pronaći način da ove dvije manifestacije imaju sinergiju. Hvala lijepa.